mislim da su konferencije ovog tipa važne jer je važno inicirati promjene u društvu koje možemo samo ako svi razumijemo šta je važno. Compliance tu daje jedan vrlo dobrodošao okvir i što se tiče neke pravne regulative, što se tiče nekih etičnih regulativa, tako da mislim da trebaju surađivati vrlo usko jer u krizi uvijek najbolje, reći ću, pobjeđuju oni koji djeluju kao tim, a compliance je jedan zaista važan dio tog tima. Ljudi koji žive i rade u Hrvatskoj mogu čuti, razmijeniti prakse i isto tako čuti neka iskustva i najbolje prakse ljudi koji žive i rade u inozemstvu, u globalnim kompanijama koje praktički posluju na cijelome svijetu. Tako da zadovoljstvo mi je prisustvovati i radujem se upoznati ostale kolege na eventu. Jako mi je drago da po uzoru na neke svjetske konferencije organizirana je jedna ovakva konferencija u Hrvatskoj. Najveću vrijednost konferencije ističu raznolikost tema i mogućnost ovog našeg minglanja, da se upoznamo, da izmijenimo iskustva, kontakte. Izuzetno sam sretna da se konačno organizirala ovakva konferencija ovakvog tipa. I za nas compliance officere to je više nego potrebno. Atmosfera je izvrsna, vesela, zabavna, sve se, čak i žamor je zaglušujući. Nakon nekoliko godina odlučili smo se za organizaciju compliance konferencije u Zagrebu i mislim da smo uspjeli. S obzirom da smo prikupili ovoliko sudionika, radi se o 250 sudionika iz cijele regije. Ono što smo htjeli nekako na ovaj dan prikazati je u stvari jedna dinamika compliance-a, zbog čega smo u stvari organizirali konferenciju na 3 pozornice, tako da paralelno provodimo nekoliko predavanja, panela, prezentacija, gdje sudionici mogu odabrati u stvari onu temu koja ih najviše zanima. Ja tek mislim da je ovo početak i da naša mala compliance zajednica će svakim danom postati sve veća i veća.